Dobro jutro iz Maksimira. Ovdje su već krenule pripreme za jedan veliki događaj koji nas očekuje u nedjelju pod nazivom Čarobni dan. Ovo su moji današnji sugovornici, možete se kratko predstaviti. Barbara Novak, voditeljica Čarobnog dana u nedjelju u Maksimiru. Vlado Požežanac, voditelj Kombat centra Zagreb. Sada ćemo vidjeti poveznicu sporta i Čarobnog dana. Barbara, vi ste uopće osmislili cijeli taj događaj koji u Sloveniji već dugo dobro radi, bude preko 20.000 obitelji na Čarobnom danu, 20-ak puta se to već događalo, u Zagrebu prvi puta. Otkud ideja? Ideja je krenula kad sam sama počela biti mama, tako da eto sad je već 20. Čarobni dan u Sloveniji, ovdje će biti prvi kako ste kazali. U Sloveniji eto sve obitelji poznaju Čarobni dan, puno radionica za djecu je tamo, program na Bini je krasan, ovdje će biti isto, besplatne radionice, sve će moći probati, tako da svi moraju dolaziti ovdje. Rekli ste puno radionica, što je od glazbenog programa, znam da će biti zborovi Kikići, ali neki odrasli nastupaju. Će biti Jacques Holdek, će biti Andy, onda plesne grupe, kako ste već kazali, zborovi. I u Zoološki vrt se može, tu je već ograničen broj ulaznica. Tako, ja sve pozivam nek se prijave na www.carobnidan.hr jer je broj stvarno ograničen, za cenu jedne karte ide u Zoološki vrt cijela obitelj i to je stvarno povoljna uz cena. Glazbene nastupe, uz radionice, tu je i sport. Gospodine Vlado, tu vi ulazite, što nam predstavljate od sporta taj dan? Da, mi ćemo kao Taekwondo klub i Hapkido klub unutar Kombat centra organizirati za 20-ak djece cijelogodišnju članarinu besplatno, naravno. To je naravno za djecu koja su malo slabijeg socijalnog statusa, dobro. Tako je, za njih i mogu prakticirati kod nas u našim dvoranama. A prikazat ćemo vam Hapkido, to je relativno nova vještina koja se već nekoliko godina prakticira u Hrvatskoj, ali nije toliko poznata kao Taekwondo. Taekwondo se zna da je Taekwondo, olimpijski sport i tako dalje. Hapkido je samo obrambena vještina koja služi prvenstveno slabijem spolu, odraslim, starijim, seniorima, ali i djeci. Imamo i za djecu vrlo zgodan program koji se, posebno u današnje vrijeme kada se ovo na ulicama događa, vrlo interesantno. Treba znati neku vještinu. Idem ja onda iskoristiti priliku da nešto i naučim. Dečki, možete nam se pridružiti, možete nam se naravno za početak predstaviti prije nego što se potučemo. Ja sam Robert. Mateo. Robert i Mateo, krenite za mnom. Dakle, odlučila sam naučiti neku obrambenu vještinu, neki korak, što trebamo učiniti. Primiti te tu, dobro. To. Još sam dobro prošla. Šta je ovo? Ajmo. Toma, si u redu? Je, hvala kolega, da vas nema, ne znam gdje bi ovo završilo. Ajmo do kombija, odi, možeš?